U Livnu je održan prvi simpozij na temu uloga medicinske sestre u liječenju kroničnih bolesti. Iako često prođu nezapaženi, medicinske sestre i tehničari noseći su stubovi svih zdravstvenih ustanova. Uloga je znači holistička, nije to samo briga fizička, briga bolesnika, tu imamo emocionalnu brigu, jer najvažnija je najzad emocionalna ta potpora bolesniku, jer to ujedno olakšava najzad pacijentu dosta toga da prihvati to njegovo stanje, da se potrudi da popravi to stanje koliko je moguće. Također, naravno, tjelesna briga se zavisi opet sve od koja je bolest kronična u pitanju, jer kronične bolesti su mnoge. Mislim da je uloga sestre temeljna uloga u svakom zdravstvenom sustavu. Ona je najbliža pacijentu, najviše skrbi za pacijenta, da budemo iskreni. Kroz kompletan aspekt svih mogućih zdravstvenih usluga, barem to možda u teoriji tako zvuči, ja sad ne ulazim u detalje kako se to radi, od onih preventivno-promotivnih do kurativnih, naravno, kroz rad u timu sa liječnicima, do rehabilitativnih i palijativnih, znači onih terminalne njege za pacijente koji primaju takvu skrb. Prema tome, one su temelj svakog zdravstvenog sustava i na određen način toliko važne da bez njih zdravstveni sustav ne mogu operirati. Prema tome, u svakom slučaju, ja kao liječnik mogu samo podržati bilo kakvo organiziranje, okupljanje i stručno usavršavanje tako važne kategorije zdravstvenih radnika. Ja ću uvijek istaknuti da su medicinske sestre i tehničari stup zdravstvenog sustava, međutim, to još uvijek nije dovoljno prepoznato i priznato, međutim, upravo ovakvi događaji učinit će da široj javnosti pokažemo našu vrijednost, pa će vremenom, nadam se, doći do priznavanja naših kvalifikacija na adekvatan način i napredak u radu. Posao koji ima izuzetno zahtjevno radno vrijeme i traži mnogo strpljenja, nemoguće, slažu se i sestre i liječnici, ne donijeti kući. Pa evo, ja mislim da većina medicinskih sestara i tehničara ima, da se tako izrazi, neki ispušni ventil, da se bavi još nekim dodatnim hobijima, negdje gdje će se ona rasteretiti i zapravo osloboditi sebe od stresne i tužne situacije i zaista u praksi proživimo jako mnogo. Ali bez obzira na to, svaka medicinska sestra u dubini sebe ima empatičnost i ima holistički pristup bolesniku, jer jedino na taj način može profesionalno i pravilno raditi svoj posao, odnosno poziv. Naravno da ostavlja, ali opet kad odeš kući, naravno da razmišljaš o tome što se dešava, da li si šta mogao popraviti ili nisi mogao popraviti. Ono, emocionalno je jako teško, fizički možemo reći da je lakše, ali najzad tu smo za pacijente i to je jednostavno takva je naša struka i to smo birali. Koliko god ste profesionalno obučeni da radite i da ne uzimate određene pojave, dakle pomažete ljudima, bilo da ste liječnik, bilo da ste sestra, i da ne uzimate bolesti uvijek, teškoća, tegoba, zlo, tuga, depresija i tako dalje, puno tih stvari ljudi preuzimaju na sebe kao da se radi o najrođenijim ukoliko su stvarno posvećeni svojoj poziciji i naravno da nose, što kažete, nose kući, osjećaju se premoreni ili jednostavno ne mogu da izdrže. Medicina je, nažalost, sve više postaje ono što ja kažem medikalizirana. Evo ti lijek pa ćete proći. Najveći i najvažniji aspekti medicine, humani aspekti medicine, bilo da su liječnici ili bilo koji zdravstveni radnici koji radi sa pacijentom u pitanju, je odnos i razgovor. E, taj odnos i razgovor, naravno, kad se radi o starijim ljudima, kad se radi o ljudima koji su željni, koji su samci, koji su željni, kontakta sa osobom, bez obzira na zdravstveni profesionalac, je nešto što poprilično iscrpljuje. Dakle, znate, mi imamo slike gdje pojedini timovi, pogotovo na primarnoj razini, imaju po 80 pregleda dnevno. Šta se za to može uraditi u smislu komunikacije sa pacijentom? Dakle, to se mora svesti u neku normalnu mjeru da bi jedni i drugi bili zadovoljni i mogli pružiti najbolju moguću intervenciju. Zanimalo nas je i kako je bilo nekad i sad, te osjećaju li se medicinski djelatnici dovoljno cijenjeno za sav posao koji urade.
Mislim da je prije bilo čak i teže jer su danas sestrama je dostupnija literatura, internet, stručni skupovi, sestre su općenito educiranije i imaju puno više saznanja o svim bolestima, samo što danas imamo problem u svoj toj tehnologiji i papirologiji ponekad ne stignemo se dovoljno posvetiti pacijentu. Naravno, opet sve od osobe do osobe kako to osoba gleda, ali ne mogu, ono, mislim, ima jako osoba koje cijene našu potporu, našu pomoć i koriste naše savjete koje mi dajemo, jer mi smo tu prvi u kontaktu sa pacijentima i mi njima prvi pružamo i odgovor na njihova pitanja i savjete im dajemo kako će dalje da funkcioniraju. Ja ću uvijek istaknuti da su medicinske sestre i tehničari stup zdravstvenog sustava, međutim, to još uvijek nije dovoljno prepoznato i priznato, međutim, upravo ovakvi događaji učinit će da široj javnosti pokažemo našu vrijednost, pa će vremenom, nadam se, doći do priznavanja naših kvalifikacija na adekvatan način i napredavljeno radno. A danas nije nimalo lako biti medicinska sestra. To je danas zaista i izazovno i teško kako ste naveli, međutim mislim da se događaju neke pozitivne promjene i ja sam uvjerena da je napredna budućnost pred sestrinstvom. Jako teško, ali opet ujedno najvažnije je da mi mislimo o tom pacijentu jer njemu smo mi jako potrebni, a najzad zdravstveni sustav ne bi svakako mogao funkcionirati bez medicinskih sestara, odnosno tehničara. Ovaj simpozij organizira Komora zdravstvenih tehničara Herceg-Bosanske županije. Neke od tema su ljudskost u medicini, prevencija i kontrola kroničnih nezaraznih bolesti te profesionalno sagorijevanje kod medicinskog osoblja. Razlog današnjem sastanku je prvi simpozij zdravstvenih tehničara Herceg-Bosanske županije na temu uloga medicinske sestre u liječenju kroničnih bolesti. Ti sami simpoziji su vrlo važni za kontinuiranu edukaciju medicinskih sestara, za osnaživanje sestara u zdravstvenom sustavu koji se non stop mijenja, kao i za samu skrb o pacijentima. Uloga medicinske sestre u suvremenom dobu je vrlo važna jer dolazi do promjena u zdravstvenoj tehnologiji i o samoj skrbi za pacijenta koja zahtjeva holistički pristup, traži određenu prevenciju, broj oboljelih konstantno raste, prevencije samih komplikacija, tek kad dođe do bolesti samoj skrbi o oboljelima. Ovaj simpozij podržava i Svjetska zdravstvena organizacija. Vidite, prva stvar, Svjetska zdravstvena radi sa zdravstvenim vlastima u zemlji, poglavito recimo sa Federalnim ministarstvom zdravstva, na nivou i promjena i reformi zdravstvenog sustava. I jedan od glavnih problema koji se trenutno javlja u zdravstvenom sustavu i u federaciji, a i na razini županija, je pitanje radne snage u zdravstvu, kao ključe kako i liječnike, tako i medicinske sestre i ostalo osoblje koje radi u zdravstvu. Možda ponajviše medicinske sestre, jer oni su i najbrojnija radna snaga u zdravstvu. I u tom kontekstu, kroz saradnju sa ministarstvom, bilo nam je drago da se možemo odazvati i pomoći rad Komore medicinskih sestara u ovoj županiji, znači u županiji broj 10, i prisustvovati na ovakvom skupu, pogotovo što je skup posvećen jednoj vrlo važnoj temi, a to je uloga sestre u rješavanju kroničnih nezaraznih bolesti koje su sve češće u našoj populaciji, kako nam populacija je stariji, postaje sve bolesnija i zahtijeva skrb i pomoć, profesionalnu skrb i pomoć. Ovakvi događaji bitni su za zdravstvene djelatnike jer i široj javnosti podižu svijest o ulozi medicinske sestre, ali i zbog prilike za edukaciju te razmjenu iskustava s kolegama.